I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju drugu epizodu Minecraft preživljavanja. Izvinite ako mislite da sam ovo uzeo iz game moda, ali ne može, što sam stavio game mod off. I to je stvar sranja off, to izvinite. Kao što vidite, ovo sam zgradio, snimao sam 10 minuta, a ovo sam zgradio. Sakupljao sam drveća, prekupio sam irone. Kao što vidite, ovo mi je premium skin. Tamo sam, vidite, kao što vidite, ovdje sekao sam drvo, spruce wood, ovdje sam osikao, ovdje je bilo nekoliko drveća, to sam osikao. I kao što vidite, ja sam ovdje bio počeo da gradim. Kad sam jedan video, nisam snimao zvuk. A u kojem razlogu, ne znam. I, ajmo sad ovaj red, samo da završimo našu kućicu lepu. I da, napravio sam ovdje farmu. Izrasla mi je bila farma. Kao što vidite, imam 10 hlebova. I kao što vidite, snimao sam 10 minuta zbog toga što prošla epizoda je bilo samo 4 minuta uvod u moje preživljavanje. Fuck, uvijek se zeznim. Ovo je fail. Sljedeći put neće smjeti faila. 11, odnosno 12, you cannot sleep at night. Sorry, nisam htio to da kliknem. I da koristim, kako se zove, hot dog texture pack 1.0. Link tekstura će biti u opisu videa. Imao sam to. Ajmo samo ovako. I da, ubio sam bio 2 zombije. Dobio sam mrkvu. Kada sam dobio mrkvu, posadio sam ja ovamo. I tu sam posadio isto i za hleb, posadit ćemo i dosta puno drugih stvari. Ovdje ću uzmem ovo sand, jer mi treba za kuću. Ovako ću ovo da postavim. Hop. Imaj tu. Da bi mi izgledalo prirodno. Da bude posle. Ovo ćemo ovako ovdje dole. Pet imamo, 7. Evo ovdje ima još. I ovdje. Imamo 12. Ok, već pada noć. Ajmo uzeti još ovaj pijesak ovdje. Nećemo baš sve. Imam 23. To je ekstra. Samo idemo sad da prespavamo. Prvo da idemo. Da li bi da koristim Huahvi texture pack i Faithful ili Hot Dog Craft texture pack. Pišite u komentare šta ćemo da koristimo. Već pada mrak. Ovdje ćemo napraviti vrata, ovdje sam failao. Ovdje, i ovdje, i ovdje, i ovdje. Ovo, tu će da biti vrata. Ajmo. Ima zombija. Ima sam oklop. Ok, nema veze. Jedno staklo se ispatilo, imam 5. Ovo ispit to sve staklo ili ne. Ne staklo, nego sand. Uzet ćemo ovako 2. Zbog toga što sam vidio ovdje trsku. Ili mi se učinilo. Tamo ovca. Tamo ne znam šta je. Sad ćemo da vidimo šta sam vidio. Ugledao sam negdje trsku. Ok, nema je, tu je bila. Sigurno su se čankovi pomiješali, ali nema veze. Igram na 1.8 verziji. Ovako. Šta bi da stavim ovdje, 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 ovdje i ovdje. Ovako da ćemo sad da maknemo. Vidimo što imamo chest. Ovako, ajmo ovak wood ili birch wood. Ne tu. Hopa. I ovdje kako bi ovako, može. Može li ovako? A može samo jedna vrata ekstra će biti. Ajmo napraviti od ovako vuda vrata, pošto su najlepša. Dobili smo 3 vrata, ok, neće mi trebati 2, ovako ćemo.
Da li bi ovdje ovako, ili previše izgleda ravno ovdje unutra. Ovdje, ovako. Tu imamo već imamo i vrata. Ok. Ok, imamo sad 32. Idemo završiti još ovo i... Sada će zapirati video, vidimo se kada izradim. I kao što vidite, evo, izgradio sam staklo. I ajmo završiti epizodu. I to je bilo to za ovaj epizod, vidimo se sljedećeg. Ćao!